Čitanje prve poslanice svetoga Ivana Apostola. Predragi, gledajte koliku nam je ljubav darovao Otac. Djeca se Božja zovemo i jesmo. A svijet nas ne poznaje, zato što ne poznaje njega. Ljubljeni, sad smo djeca Božja i još se ne očitova što ćemo biti. Znamo, kad se očituje, bit ćemo njemu slični, jer vidjet ćemo ga kao što jest. Riječ je Gospodnja.